Klimatolog Janan Zulum kazao je da vrijeme koje sada provladava će se zadržati do kraja ovoga mjeseca, ali će biti nešto i kišovitih dana. Nakon ovog stabilnog i sunčanog vikenda i početak ove radne sedmice protiče u istoj situaciji, znači imamo vedro vrijeme sa puno sunčanih sati i malo oblaka. Temperature zraka su ovih dana znatno iznad višegodišnjega prosjeka, ali opet ne dosežu one nekakve rekordne vrijednosti. Ujutru u ovim kotlinama i niži, malo višim, jel, na norskim visinama imamo malo izraženiju svježinu, a u kotlinama Bosne prisutna je u jutarnjim satima magla ili niska oblačnost. Minimalne jutarnje temperature zraka varirat će od 4 do 9 stepeni u Bosni, na jugu Hercegovine od 11 do 15 Celzijusa. Najviša dnevna temperatura između 18 i 23, na jugu zemlje do 25. Ovako vrijeme zadržat će se još možda tokom sutrašnjeg dana, dok već u četvrtak veći dio naše zemlje prekriće oblac, tako da će biti u većem dijelu Bosne prije svega pretežno oblačno, nešto više sunčanih sati možemo imati na jugu zemlje. I tako da za dane vikenda, pogotovo u zapadnim krajima, možemo očekivati pokoju kap kiše. Početkom zadnje sedmice oktobra na prostoru Bosne i Hercegovine prognozira se kiša, pri čemu će više padavina biti na području Krajine. Prestanak padavina i razvedravanje moguće je od srijede, nakon čega će se do kraja mjeseca prognozirati stabilno i pretežno sunčano vrijeme.